Val, c, a, t, s, r. Daj, molim te, pokušaj reći tu riječ bez da slokaš. Okej, okay. 3, 4, sad. Val, c, a, r. Rekao sam ti bez da slokaš. Uglavnom, okej. Okay. Wildcats, ili ti vam divlje mačke prevedeno na hrvatski, je crtana serija gdje imamo vrlo neobične super junake koji su nastali iz Gimlijevog komik studija koji je preuzeo kasnije DC. Ok, nema blago pojma priču o divljim mačkama van produkcije, tako da rađe se obratite kanalu 301 za to ako ikad napravi video o ovim super junacima. Uglavnom, obratite se njemu, a sada pređimo na ovu seriju. Dakle, tu imamo dvije zarače strane, demonite i kerobine. Demoniti su vam ovi zli zeleni manzemajci koji mogu preuzeti ljudska tijela i njihov vođa je Hellspawn koji želi zavladati galaksijom. Isplati ima ovakav čudan smijeh. Sam se uplašim njegovog smijeha. Hvala Žarko Stavića, tim uspomena, baš ti hvala. A kerobini su vam naš sastav divljih mačaka gdje imamo 6 članova i dvoje, nazovimo, beskorisnih likova koji uglavnom, a tu su da podrže divlje mačke ili da budu uglavnom oni koji sjede u bazi. E pa da počnemo sad likove koji su sastav naših divljih mačaka. Inače imamo 2 čistokrvna kerobina i 4 mješanca, odnosno mješanca, kerobina i ljudi. Uglavnom, koji su to? Spartan, vođa, Kiborg i još on puca. Jel to vatra iz njegovih ruku ili je to laser? Ja nemam blagog pojma, nek mi neko napiše u komentarima ko je čitao stripove. Zatim, Zelot, majstorica mačevanja i ona koja drži do svoje časti. Drekter, majstor revolveraš koji je vrlo vješt sa svojim pištoljima i također može voziti bilo koje vozo, ako kaže u ovoj rečenici. Vozio sam sve, od igle do lokomotive u svojim krijumčarskim danima. To će biti uživanje. No, manje više. Da, Drikter, hvala što si to nama oče rekao. Warblade, štrebernih u ekipi, majstor karatea i onaj koji može pretvoriti svoje ruke u bilo koje oružje. Ono oružje koje ima oštricu. Sjekira, mač, kanđe, što god bude zatrebalo. Maul, nešto slično kao Hulk koji se može povećati ili smanjiti ovisno o potrebi. Jedan put se dogoda kad se strašno povećao da je poludio. Ne! Zato nemojte ga ljutiti jer može se povećati i pretvoriti se u ovo čudovište. I naposljetku Vudu koja ima neke čarobne sposobnosti i ona najčešće služi za istjerivanje demonita iz ljudskih tijela. Pa baš ti dobar posao, nema šta. I ovo dvoje članova ostale ekipe koje uglavnom su Jacob Marlow, onaj koji ih je udružio i onda ih poslao da zaustave demonite. I njihov kompjuter koji je, ne biste vjerovali, živ, koji se zove Void. Inače, ona je isto kerobinska tehnologija, tako da nemojte pitati ništa vezano za to. I dobro, to je konkretno to od likova, a sada da pređemo na moje mišljenje o seriji. Ova serija je, ne biste vjerovali, vrlo čudna. Svaka epizoda ove serije jeste fokus epizoda na svakog lika iz divljih mačaka. Ja ne razumijem zašto svaka epizoda mora biti fokus epizoda. A ne biste vjerali koliko uopće ima epizoda ova serija? Samo 13! I u City 13 epizoda je svaki fokus na nekog lika iz divljih mačaka. Ja ne znam koji je problem s ovom serijom. O, pa vidim koji je problem s ovom serijom. Previše fokus epizoda, a premalo epizoda gdje nemamo fokus epizoda. Ili su samo epizode gdje je fokus epizoda nekog lika. Ja ne znam zašto. Da, previše imamo fokus epizoda neke određene likove. Pa zašto toliko imamo fokus epizoda? Ne vidim poantu. Zad se ne može priča razdužiti nekako i da nemamo te fokus epizode. Mislim, stvarno. A da ne pričam kako mi je u stvari serija bila previše dosadna. Doslovno, mislim, pogledao sam sve to, izgleda stvarno to super kao nekakva akcija. Ali sva ta akcija i nije baš nešto wow. Mislim, stvarno, ono, demoniti krenu na nekakav uređaj i oni naravno trebaju zaustaviti demonite da ne pokradu taj neki uređaj. I oni ih uvijek zaustave, no uvijek su nekako demoniti, uvijek neki korak ispred njih. Pa ne znam ja koji kurac onda spašavate svijet od demonita kad su demoniti uvijek korak ispred vas.
Koja je uopće poanta ovoga, ne razumijem. I to onda konkretno spušta moju ocjenu. No sve u svemu, ako želite neku akciju sa nekim vrlo nepoznatim superjunacima koja priča baš i ne drži baš neku vodu i imate previše fokus epizoda, onda evo preporuke za divlje mačke, imate sve epizode dostupne kod mene na kanalu, sinkronizirane su na hrvatski i moja ocjena za ovu seriju je, ne biste vjerovali, -3. Zašto? Jer serija nema baš nekog smisla i previše mi je dosadna sa tim fokus epizodama. Da, da, možda sam previše grub prema ovoj seriji, no znajte da mi je serija vrlo loše prošla i nemojte me uopće nikako uvjeravati da je ova serija vrlo dobra, jer nije baš nešto dobra. U novi svijet, gdje vrijede nova pravila, gdje nitko ništa ne zabranjuje, snove smije.